Dobar dan svima, sve vas lijepo pozdravljam. Zahvaljujem gospođi Bošnjak na još jednom pozivu da zajedno sa ministrima i brojnim hrvatskim gospodarstvenicima sudjelujemo na otvaranju 24. sajma u Mostaru. Prije svega lijepi pozdravi i gradonačelniku gospodinu Kordiću, zamjeniku predsjedatelja gospodinu Čoviću, predsjedateljici vijeća ministara gospođi Krišto, premijerki Brnabić, predsjednici Federacije Bosne i Hercegovine gospođi Bradara, novom predsjedniku Vlade Federacije gospodinu Nikšiću, gospodinu Konakoviću. Pozdravljam i naravno visokoga predstavnika gospodina Šmita, kao i naše prijatelje iz Izraela koji su ove godine zemlja partner i čestitam im 75. obljetnicu. Drago mi je da se današnji sajam održava u kontekstu jednog važnog, promijenjenog, okolnosnog elementa za Bosnu i Hercegovinu, a to je da je Bosna i Hercegovina od prosinca prošle godine postala država kandidatkinja za članstvo u Europskoj uniji. To je veliki korak naprijed, velika nova vrijednost za cijelu zemlju i po meni, nakon ovih hrabrih odluka visokoga predstavnika slijedom općih izbora održanih 2. listopada, stvara okvir za napredak, za gospodarski razvoj i za dublju integraciju Bosne i Hercegovine u Europsku uniju. Naime, za svaki napredak bilo koje zemlje, društva, gospodarstva, potrebno je da političke institucije osiguravaju političku stabilnost. Ona je preduvjet svakog razvoja. A ujedno važno je da demokratske institucije budu funkcionalne i reflektiraju volju birača u zemlji. Upravo ovi recentni, veliki, krupni politički koraci koji su se dogodili i formiranjem Vlade Federacije, na čemu vam čestitam, po meni daju jasan signal i gospodarstvu i svim građanima Bosne i Hercegovine, svim konstitutivnim narodima, ali i svim drugima, da je pred Bosnom i Hercegovinom razdoblje intenzivnijeg i bržeg razvoja. To govorim sa punim uvjerenjem kao predsjednik Vlade već 7. godinu u Republici Hrvatskoj, koja je upravo zahvaljujući snažnoj političkoj stabilnosti u proteklih nekoliko godina realizirala većinu svojih strateških ciljeva. Ciljeva dublje integracije u šengenski prostor i u europodručje, ciljeva snažnog gospodarskog rasta, ciljeva podrške građanima i gospodarstvu u vremenima krize bez presedana koje je sa svima nama protekle 3 godine od najveće pandemije u zadnjih 100 godina pa onda i do teških posljedica za energetsku prehrambenu krizu, inflatorne pritiske koji su uzrokovani ruskom agresijom na Ukrajinu. I u tom svjetlu vidim i mogućnost intenziviranja naše suradnje. Hrvatska je važan, ja bih rekao, i strateški partner Bosne i Hercegovine i u političkom i u gospodarskom smislu. Trgovinska razmjena dosegnula je u 2022. 4 milijarde eura. Povećali smo je praktički za 50% u odnosu na ranije godine, a brojevi već do sada u ovoj godini govore da je već veća 10% u 23. nego što je bila u 2022. I to može samo značiti da će naša gospodarska upućenost i naslonjenost jedni na druge biti sve veća. Mi želimo da se taj odnos razvija u partnerstvu, da i hrvatske tvrtke, mnoge od njih su ovdje danas, nastave kvalitetno poslovati na tržištu Bosne i Hercegovine, a isto tako i da tvrtke iz Bosne i Hercegovine što kvalitetnije posluju u Republici Hrvatskoj. Hrvatska je do sada investirala u Bosnu i Hercegovinu 1,3 milijarde eura. Naše kompanije će to nastaviti činiti i u budućnosti. Posebno mi je drago da će se od sutra obnoviti izravna aviolinija između Zagreba i Mostara i to 3 puta tjedno. Croatia Airlines ponovno uspostavlja važnu prometnu povezanost koja je zastala u vremenu korone i mislim da će i to pridonijeti boljoj gospodarskoj razmjeni. Hrvatska je odlučna da pomogne Bosnu i Hercegovini u energetskom pogledu.
I stoga u kontekstu ove energetske krize gdje smo svi zajedno suočeni sa potrebom diverzifikacije opskrbnih pravaca, osiguravanja sigurnosti kada je riječ o energentima, želimo ponuditi i Bosni i Hercegovini dodatnu stratešku vrijednost koju je Hrvatska osigurala izgradnjom terminala za ukapljeni prirodni plin na otoku Krku, čije ćemo kapacitete dodatnom investicijom sa 2,8 milijardi kubika plina podići na 6,1 milijardu kubika plina. I u dogovoru sa Plinacrom i u partnerstvu sa akterima u Bosni i Hercegovini želimo investirati u tu južnu interkonekciju koja bi od Dugopolja preko Zagvozda prema Hercegovini povezala Bosnu i Hercegovinu i osigurala joj plin iz Hrvatske. Mislim da je to dugoročno gledajući od strateškog značaja i želio bih da to učinimo i u partnerstvu i sa Europskom komisijom i sa Europskom bankom za obnovu i razvoj, ali prije svega sa institucijama Bosne i Hercegovine. I zato se veselim da ćemo 20. lipnja imati prigodu ugostiti cijelo Vijeće ministara Bosne i Hercegovine na zajedničkoj sjednici u Zagrebu između Vlade i Vijeća ministara, staviti na stol brojne točke suradnje po svim resorima i nastojati dati politički impuls daljnjem unapređenju suradnje. Vjerujem da ćemo to učiniti na dobrobit svih naroda u Bosni i Hercegovini. Meni je posebno, naravno, drago da smo kroz dugogodišnju politiku podrške Bosni i Hercegovini dali i određene financijske potpore i Hrvatima u Bosni i Hercegovini. Evo primjerice za vas koji ne znate, Vlada Republike Hrvatske je prošloga tjedna na svojoj sjednici dodijelila 10 milijuna eura za sveučilišnu bolnicu u Mostaru. Želimo da na taj način imate snage i financijske u zdravstvu i da svi koji koriste usluge ove kvalitetne zdravstvene ustanove to čine na najkvalitetniji način. Naša potpora je iskrena, prijateljska, dobronamjerna. Bićemo kao i do sada najangažiraniji odvjetnik Bosne i Hercegovine na putu u Europsku uniju i želimo da to partnerstvo ima svoj odraz i na unapređenje gospodarskih odnosa. Želim vam svako dobro i veselim se da Hrvatska ponovno 2024. bude zemlja partner na Mostarskom gospodarskom sajmu. Hvala vam lijepa.